Dobar vam, koji već je dio dana. Vrijeme je za još jedno izdanje Ivanova sata programiranja, u sklopu kojega ću predstaviti ezoteričan jezik Bifanče. Prije nego se pozabavimo samim jezikom, reći ću ponešto o ezoteričnim programskim jezicima. Za početak sam izvukao definiciju riječi ezoteričan sa hrvatskog jezičnog portala. Tamo imaju dvije definicije i nama je u ovom slučaju bliža druga, koja kaže da je ezoteričan onaj koji je suviše zatvoren po smislu, koji je teško razumljiv ili nečitljiv. Pa ako su, recimo, jezici takvi, zašto ih imamo? Imamo ih jer nastaju iz šale, neke lude ideje ili kao posljedice istraživanja, dizajna ili mogućnosti programiranja. Pomalo iznenađujuće to da ih ima nekoliko tisuća. Svakako među njima najpoznatije je Brain F nešto, za kojeg vjerujem da ste mnogi od vas čuli. Sve te jezike možete istražiti na wiki stranici Ezolang. Za potrebe ovog videa ja sam izvukao nekoliko primjera Hello World programa napisani u nekim od tih jezika. Za početak imamo BrainF nešto. Ovo je program koji ispisuje Hello World. Dalje imamo programski jezik Chef, čiji ispis Hello World izgleda poput nekakvog recepta. Znači imamo nekakav uvod, popis sastojaka, vrijeme kuhanja, pripreme i postupak od samog kuhanja. Idući programski jezik koji ću predstaviti je Chicken i ispis teksta Hello World sastoji se od riječi Chicken. Znači sve su riječi jednake i imamo niz tih riječi. Nakon toga imamo programski jezik Kao, u kojoj su naredbe mu, znači nekakvi zvukovi koje krava proizvodi, zapisane u raznim oblicima i niz njih ispisuje Hello World. Idući jezik koji imamo je DNA Sharp, gdje je jezik u obliku DNK. Nakon toga imamo programski jezik Driving Window, čiji programski kod izgleda kao komunikacija kod driving naručivanja. Zatim imamo programski jezik Mycelium, gdje je programski kod slika, odnosno niz piksela raznih boja. Ovo je stvarna veličina, a ovdje je uvećano da vidite kako pikseli izgledaju. Vraćamo se na preostale jezike, idući na redu je Pi, inspiriran brojem Pi, i sad tu vidimo niz znamenki. I to ispisuje Hello World. Nakon toga imamo programski jezik Pixidust, gdje programski kod izgleda kao nekakva vilenska prašina bačena. Idući jezik je Poetic, gdje je programski kod napisan u obliku nekakve pjesme. Zatim imamo programski jezik PokeBattle, gdje je kod opis borbe dva Pokemon majstora. U početku vidimo koje Pokemone imaju i zatim se nizaju napadi Pokemona. I na kraju borba završava, a sam program ispisuje Hello World. Zatim imamo Unicat, gdje su naredbe emoji i mačaka raznih oblika. Pardon. Zatim imamo programski jezik Velato, gdje je programski kod zapravo skladba. Ovdje možete vidjeti notni zapis, a kasnije možete poslušati samu skladbu. Čak ne zvuči toliko loše. I došli smo do Bifanja, znači jezik kojeg ćemo malo detaljnije pogledati. Bifanje je jedan od poznatijih ezo jezika. Riječ je o 2D jeziku, znači naredbe pišemo u nekakvom polju i stogovno je orijentiran. Podatke umjesto klasičnih varijabla sprema na stog. Ako do sad niste čuli za stog, to je znači struktura podataka gdje stavite podatak neki i onda idući podatak stavite na njega.
I ako želite pristupati tim podacima, uzimate prvo onaj podatak koji ste zadnji stavili. Nešto poput tanjura u ormaru. Znači, slažete tanjure i idući put kad ćete jesti, uzet ćete one tanjure koje su na vrhu. Znači, uzet ćete prvi, drugi, treći. Znači, ono što prvo uđe, zadnje izlazi iz te strukture podataka. Program je, znači ja sam rekao da pišemo naredbe u 2D polju, to je zbog jednostavnosti, a program je zapravo torus veličine 80x25 znakova. Torus je krafna, znači program je u obliku krafne, mi krenemo od jednog mjesta, od prve naredbe i onda možemo kružiti oko te krafne. Ako nam se u nekom trenutku promijeni smjer izvršavanja naredbi, onda ćemo kružiti ne u suprotnom smjeru, nego po suprotnoj dimenziji. Znači umjesto lijevo-desno ići ćemo gore-dolje u nekom od tih smjerova. I u samom programu svaki od znakova je, znači program je niz znakova i svaki od tih znakova je naredba ili podatak. I izvršavanje naredbi, kao što sam malo prije rekao, moguće u svim smjerovima. Znači krenut ćemo od prvog mjesta i idemo udesno. I ako nemamo promjene smjera, kad dođemo do kraja polja, vratit ćemo se na prvo, znači napravit ćemo krug oko krafne. Ako nam programski kod promijeni smjer, možemo okrenuti umjesto udesno ulijevo, možemo gore ili dolje. Znači imamo 4 smjera. Šta imamo dalje? Znači praznina, znači u sklopu toga koda, praznina je naredba koja ne radi ništa. Imamo naredbe za spremanje vrijednosti na stog koji sam ranije spomenuo i te vrijednosti se pohranjuju kao cijeli brojevi. Precizno kao signed long int iz programskog jezika C. To znači da ono, u najgorem slučaju moći ćete spremiti vrijednosti, ako se ne varamo, od minus 2 milijarde do 2 milijarde, tako nešto otprilike. Zatim ako na stogu nemamo ništa, a zatražimo da nam da vrijednost, on će nam vratiti nulu kao vrijednost. Programski jezik Bifunge ima dva dijalekta. Prvi je koji je nastao 93. kada je jezik nastao, a 98. godine autor je proširio jezik sa dodatnim naredbama i sa mogućnošću da se izvršava u jednoj dimenziji te u tri dimenzije. I jezik takav kakav je nadahnuo je razne druge jezike, pa čak jednu video igru Monster Logic, koja je ujedno bila nadahnuća za ovo predstavljanje. Znači, igrao sam ju kad je izašla i onda su umeđu vremena se pojavile neke druge igre, zanimljivosti, obaveze, pa sam stao i plan mi je sad uskoro opet nastaviti sa igranjem. Znači, ovdje vidite jedan prikaz, jedna razina iz te igre. Znači, umjesto 80x25, ovdje imamo manje polje i imamo tu neka bića koja predstavljaju naredbe. Imamo zadatak koji treba izvršiti i da ga izvršio moram predati u naredbe. Ok, ovo mogu pogasiti, vraćam se tu. Znači, spomenuo sam naredbe, tu sam izvukao koje imamo naredbe, preuzeo sa stranice autora, sad ću ih ukratko predstaviti. Za početak imamo aritmetičke i logičke operacije, zbrajanje, oduzimanje, množenje, dijeljenje i modul, te negacija i veće manje. Znači, ovaj znak je naredba, recimo plus je očekivano za zbrajanje, uskličnik je pa recimo isto očekivano za negaciju, ovo je apostrof je za usporedbu dvije vrijednosti. Ovdje pokraj piše, znači zbrajanje uzima dvije vrijednosti sa stoga, prvu i drugu i tu prikazuje šta radi s njih zbraja. Recimo, to je možda zanimljivo kod uspoređivanja. Znači, uzet će prvu i drugu vrijednost sa stoga i vratit će jedan, to je stavit će jedan na stog ako je prva vrijednost veća od druge. Inače će staviti nulu. Zatim imamo naredbe kretanja po kodu. Znači, prvo krenemo desno. Ako ovu naredbu stavimo, otići ćemo lijevo. Ako ovo stavimo, otići ćemo gore. Ako ovo stavimo, otići ćemo dolje. Te imamo petu nasumični odabir, znači gdje će program sam odlučiti u kojem će smjeru dalje krenuti. Zatim imamo dvije naredbe grananja, horizontalno grananje i vertikalno.
Znači gdje on uzima vrijednost sa stoga, ide lijevo ako je ta vrijednost 1, znači logički istina, inače ode desno. Kod vertikalnog ako imamo logičku istinu, otići će gore, inače će otići dolje. Iduća naredba je string način rada. Znači kad program naiđe na ovu naredbu, sve dalje na što će nailaziti dok idući put ne dođe do ove naredbe će uzimati kao string, znači kao nekakav tekst i sprema će na stog. Ranije sam rekao da na stog sprema brojeve, što će u ovom slučaju napraviti. Uzet će znači, neki znak ili neko slovo ili neki broj i onda njegovu ASCII vrijednost će spremiti na stog. Vjerujem da znate da se slova u računalima zapisuju kao brojevi. Znači uzet će njihovu brojčanu vrijednost i tako će spremiti na stog. Iduća naredba je naredba dupliciranja, gdje uzme vrijednost sa stoga i doda duplikat. Onda imamo naredbu zamjene, gdje uzme prve dvije vrijednosti i zamijeni im položaje. Zatim imamo naredbu gdje uzme vrijednost sa stoga, ali s njom ništa ne napravi. Baci ju recimo u kantu za smeće. Nakon toga imamo naredbu gdje uzmemo vrijednost i ispišemo ju korisniku kao broj, a poslije toga imamo naredbu gdje uzme vrijednost, ali ispiše kao znak. Znači kao što je ovdje ranije znak prebacio u broj, ovdje će uzeti broj i prebacit će ga natrag u znak. Zatim imamo naredbu mosta gdje preskoči jednu naredbu. Recimo ako ide desno i naiđe na most, on će preskočiti jednu naredbu i otići na drugu. Poslije toga imamo naredbu get, koja uzima prve dvije vrijednosti sa stoga, koje su koordinate, i onda uzme vrijednosti iz programa na toj lokaciji. I onda imamo naredbu put, gdje ćemo na stogu imati tri vrijednosti. Znači samo vrijednost i koordinate, i onda na tu poziciju će smjestiti tu vrijednost. I onda imamo naredbu gdje korisnik može unijeti neki broj, te gdje može unijeti neki znak. I na kraju imamo et, koji označava da je program završen. Ja sam za potrebe ovog videa napisao nekoliko programa i sad ću ih predstaviti. Na internetu postoje razna mjesta gdje možete pisati kod za ovaj programski jezik ili ga isprobavati. Meni se ova stranica najviše svidjela, pa ćemo u njoj raditi. Inače, što se tiče ovih jezika, najčešće aktivnosti koje ljudi vole s njima raditi je da pišu programe koji mogu uzeti njihov programski kod i prebaciti u izvršavanje. Znači nekakve kompajlere ili interpretere. Ok, prvi program koji sam napisao je Hello World. Znači ispiše Hello World. Da ne pišem tamo opet, kopirat ću ga. Otići ću ovdje i unijet ću. Znači ovdje imamo prostor za unos, to je znači ono polje što sam rekao što ide do 80 puta 25, a zapravo u stvarnosti nekakva krafna. Sad, recimo da je bilo prazno i da sam krenuo izvršavati, on bi išao ovdje redom, kad bi došao do zadnje naredbe vratio bi se na prvo, znači radi krug, kao da na krafni. Ok, ovdje ćemo vidjeti stog, vrijednosti koje su pohranjene na stog. Ovdje imamo naredbe koje možemo koristiti, znači da izvršavamo korak po korak. Ovo iskreno nisam siguran što radi. Da izvrši samo program dok ne završi ili da ga beskonačno izvršava. Da vratimo sve na početak. I ovdje možemo vidjeti neke informacije, znači recimo trenutni smjer, vrijednost trenutna gdje se nalazi, da li trenutno smo aktivirali onu naredbu da kupi vrijednosti kao znakove, koliko brzo izvršava, i ovdje možemo vidjeti pretvaranje. Recimo slovo A se pretvori u brojčanu vrijednost 65. Recimo ako tu stavim 66, to je B. Recimo ako me zanima koje je slovo Z, napišem tu, vidim 90. I ovdje će se prikazati ono što ćemo ispisivati, a ovdje ako bude potrebe pitaće nas za neku vrijednost i onda ćemo mi unijeti vrijednost. Ok, znači na početku uzmemo reset. Na početku smo krenući izvršavati ovaj program. Znači ovaj program ispisuje Hello World. Što ja pri tom radim? Znači
ulazim u način rada gdje se unosi tekst, niz znakova, i zatim redom unosim tekst. Vidite, unosim Hello World naopako. Zašto naopako? Zato što ide na stok znak po znak i onda kad budemo ispisivali, uzet će onaj koji je zadnji unesen. I zato je naopako. Evo, sad ćete vidjeti. Znači, uzmem step, prešao na iduću, uzima uskličnik, sprema ga na stok kao vrijednost 33. Recimo, ako ovdje unesem uskličnik, vidite da je to vrijednost 33. Idemo dalje, unijet će 100, možemo pogledati. Ovdje možemo staviti vrijednost 100, recimo. Vidimo da je to da. I tako ću redom sad unijeti sve znakove, on će ih spremiti kao brojčane vrijednosti. I sa drugim dvostrukim navodnicima kažemo da je gotov unos znakova. Nakon toga sa ovom naredbom nastavljamo desno. Nastavio bi bez nje, ali kasnije će imati smisla. Dupliciramo trenutnu vrijednost. Znači sad imamo 2 plus 72. Mijenjamo smjer prema dolje i imamo usporedbu sad. Ako je logička vrijednost istina, to je 1 ili bilo šta osim 0, otići će lijevo. Ako je 0, otići će desno. Budući da je 72 različito od 0, znači istina je, on će otići lijevo. Radimo korak, zarez ispisuje znak. Znači uzima prvu brojčanu vrijednost, pardon. Možemo nešto imati bolje, i ispisuje kao znak. Uzmem step, ispisao je H. Sada mu kažem da ide gore i pomoć ove ranije naredbe usmjeravam ga desno. Duplicira opet iduću vrijednost, spušta se dolje, uspoređuje. I to će raditi sad za svaki znak. Pa ćemo malo ubrzati. Vidimo ovako. Sve, znači, tu se vrti u petlji, ispisuje znak po znak. Evo, sad sam ispisao i nema ništa na stolu. Idemo polako gore. Duplicira vrijednost. Budući da nema ništa, ništa ne duplicira. Ide dolje. Sad radi usporedbu. Ranije sam rekao, ako nemamo ničega, stok će vratiti nulu. Nula znači da će otići desno, znači otići na kraj programa. I to je to. Gotovo izvršavanje. Vi ako želite, možete ovo isprobati, znači napisati drukčije. Recimo, ako vam je neobičan ovaj obrnuti raspored, možete napisati program tako da prvo unesete slovo H, pa onda ispišete njega, pa unesete slovo E, pa ispišete. Meni je ovako bolje, a i bolja je programska praksa da koristimo petlju za ispis, umjesto da više puta ispisujemo. Ok, to je to po pitanju prvog programa. Izbrisat ću sve, resetirati. Idem po drugi program. Drugi program je jednostavniji i riječ je o zbranju zadanih brojeva. Kopirat ću. Staviti tu. Idemo opet reset za svaki slučaj. Idemo step. Ova naredba me pita da unesem neki broj. Ovaj program nadahnuće je bilo iz prvog videa gdje sam zbrajao godine mojih sinova. Stariji sin mi ima 7 godina pa ću to unijeti. Nakon toga idem na iduću naredbu, pita me drugi broj. Mlađi sin ima 3 godine, unesem. Idem dalje, zbrojim, vidite 10 i sa točkom ispišem broj 10 i završim program. Vi ako želite prilagoditi ovaj program, možete staviti da izravno, znači, budu brojevi uneseni. Znači u ovom slučaju da bude 7 i 3 uneseni, znači da ne pita za unos, nego odmah da ima te brojeve i da ih zbroji i prikaže. Ovo je bilo dosta brzo. Preći na idući. A idući je Fibonačijev niz brojeva. Ako niste čuli za Fibonačijev niz brojeva, to je niz brojeva gdje se uzimaju prethodne dvije vrijednosti, zbrajaju i na taj način se daje iduća vrijednost. Počinje se sa nulom i jedinicom, pa onda prvi i drugi broj su 0 i 1, pa ih zbrojimo, to je opet jedinica. Pa dvije jedinice zbrojimo, dobijemo dvojku, po jedinicu dvojku zbrojimo, dobijemo trojku i tako redom. Fibonačijevi brojevi često se koriste kod učenja programiranja, pa činilo mi se zgodnim ovdje uzeti. Program, stisnut ću tu, imam program, reset, idemo korak po korak. Prvo unosim jedinicu, ide na stok,
pa unosim nulu, pa mijenjam smjer prema dolje, pa idem desno, dupliciram nulu, ispisujem ju, onda dva put unosim peticu, zbrajam ih i ispisujem kao znak. 10 kao znak je prijelaz u novi red. I malo je možda ovdje neobično u kodu, ali koristim ga, kad ga ne bi koristio, redom bi mi ispisao 0,1, djelao bi kao jedan veliki broj. A ovako, ako koristim prijelaz u novi red, broj će biti jedan ispod drugog. Sad ide dalje, unosim opet nulu, jedinicu, pomičem se gore, pa lijevo. I onda spremam vrijednost na to mjesto. Znači, ovu ću nulu spremiti na adresu 0,1. Na ovo mjesto. Uzmem sa step i on je spremio tu. Znači, trenutno ne vidimo, jer vrijednost je bila, ja mislim, 1. To kao znak nije vidljiv. Znakovi koje ne vidimo zovu se kontrolni znakovi. Tako da ga ovdje trenutno ne vidimo, ali vidjet ćemo kasnije. Šta sad radim? Uzimam ovu jedinicu, dupliciram i onda opet unosim koordinate 0,1 i dohvaćam ovaj broj koji sam tamo spremio. Vidite, to je bila je 0, valjda. I sad uzimam zbrajanje, znači zbrajam dvije vrijednosti i sad imam dvije jedinice. Ranije sam ispisao nulu, imamo jedinicu koju sam unio i još jedinicu, treća vrijednost gdje sam nulu jedinicu zbrojio. I sad ova naredba, ona mijenja položaj. Znači, zamijenit će položaj. Ovdje imamo dvije jedinice, pa dođe nam na isto. Praznina ništa ne radi, spuštam se dolje. Znači, sad trenutno mi je stanje da imam nulu, prvi broj koji sam ispisao, imam broj koji ću ispisati, imam idući broj. Idem naprijed, dupliciram i opet spremam, ispisujem prvo tu vrijednost, pa ću onda spremiti duplikat ovdje na adresu. I onda opet idemo redom. E sad vidite, sad je malo znak promijenio. I tako sad ako nastavim, malo ću ubrzati, ispisivat će se brojevi. Znači ide redom 0,1, pa zbrojimo njih, dobijemo jedinicu, pa zbrojimo dvije jedinice, dobijemo dvojku. Zbrojim jedinicu, dvojku, dobijem trojku. 2 i 3 daje 5, 3 i 5 daje 8 i tako redom ispisuju se Fibonačevi brojevi. Znači što ovdje radim? Unio sam prve dvije vrijednosti i onda prvu ispišem, a budući da kad nešto ispisujem gubim to sa stoga. Budući da mogu samo pristupiti onome što je na vrhu, onda radim na način da uzimam prošlu vrijednost i spremam ju tu na prostor programa da bi ju kasnije iskoristio kada mi bude trebala. Nažalost, to je ograničenje ovog programskog jezika, odnosno stogovskog pristupa, ali daje rezultate. I sad ću malo ubrzati, znači idu brojevi. Skužio sam kasnije, vidite kako se tu znakovi mijenjaju, znači kako ide. Budući da je ova vrijednost koju spremimo sve veća i veća, on tu sprema razne znakove. I tu sam onda skužio da sam napravio jednu grešku, odnosno da imam ograničenje gdje bi moj program da bi radio kasnije ispravno trebao biti na drugačiji način napravljen. Znači kad dodemo dalje kod brojeva, smo ovdje još dobro, 46 dobro, e sad imamo 75.000 i 121.000, on bi to zbroj kao 130.000. Zašto? Znači na 100 možemo spremiti velike vrijednosti, rekao sam u najgorem slučaju od minus 2 milijarde do 2 milijarde i sitno, često puno i veće brojeve, znači ovisno o samom računalu, ali to ne vrijedi za ova polja. Znači, gledao sam kako je autor originalno zamislio, njegova ideja da u polje spremamo, znači, znakove, a ti znakovi da imaju vrijednost do 255, znači ASCII znakove, znači koji su ograničeni jednim bajtom i koji imaju 255 vrijednosti. U ovom slučaju, znači u ovoj aplikaciji za izvršavanje i u nekim drugima kojima sam isprobao su stavili ograničenje na 2 bajta. Znači može se spremiti 2 bajta i to je upravo ovdje, znači vrijednost 65.000 i nešto i tu nastane problem. Znači ja pokušam spremiti ovih 75, a on mi to spremi kao
65 nekih 10 tisuća. I onda kad ide tu zbrati tih 10 tisuća, onda dobijemo 130 tisuća. Znači, to je ograničenje okoline. Kad sam pisao kod, nije mi pao na pamet, ali rekao, ostavit ću da vidite kako to funkcionira kod programiranja. Znači, ja bi tu morao sad smisliti način gdje kad mi se znakovi približe nekakvoj maksimalnoj vrijednosti ovih polja, gdje će onda spremati u više polja. U to onda po mene značajno komplicira slučaj. Tako da, znači, ovaj ispis radi do određenog broja, nakon toga počne loše raditi. Vi ako imate želju, volju, možete probati ga dotjerati da ispiše samo prvih tipa 10 vrijednosti ili do zadnje točke. Ja se više neću njime baviti, idemo ovaj izbrisat, pardon. I uzet ću zadnji program. Zadnji program je bacanje zadanog broja kocaka. Citirat ću. Šta ovdje radimo? Znači, na početku će nas pitati broj. Taj broj kaže koliko kocaka želimo da baci. Recimo, stavit ću dvije kocke. Kliknem OK. I sada on ide, spremio je tu vrijednost na 100. Idem korak po korak, znači pomiče se desno, dok mu ne kažem da ide dolje. I onda ide dolje, duplicira tu vrijednost, radi negaciju vrijednosti, to ispadne 0. Znači, bilo sve što nije 0, pretvorit će u 0. Ako imamo 0, pretvorit će u jedinicu. Zatim gleda da li je ta vrijednost istina ili nije istina, odnosno da li je ne 0 ili 0. U ovom slučaju 0, pa će ići desno. Da je bilo nešto drugo, otišao bi lijevo. Znači ide desno, sprema jedinicu, spušta se dolje, oduzima od dvojke jedinicu. To znači kao radi sada prvo bacanje. I sad se spušta dolje i dolazi do upitnika. Upitnik je naredba koja će odlučiti nasumično u kojem će smjeru krenuti. Znači, sad može otići gore, lijevo, desno ili dolje. Sad ćemo vidjeti. U ovom slučaju ide dolje. Dolazimo do naredbe koja preskače iduću naredbu. I, znači, preskočit će ovo pomicanje udesno i otići će na upitnik. Sad opet on odlučuje u kojem će smjeru ići. Ide dolje. Dolje ga usmjera, pa ga usmjeravam gore, pa lijevo i uzima trojku. Znači, ispisuje trojku. Znači, naša prva kocka dala nam je trojku. Sada ide tu desno, pomiče se gore, dolazi ovdje, pa unosimo peticu, još jednu peticu, zbrajamo i ispisujemo kao znak. Ako se sjećate od ranije, to znači da je prešao u novi red. Nakon ove trojke prešao je u novi red. Idemo sada dalje, spušta se dolje, duplicira opet ovu jedinicu, radi negaciju i sad opet imamo usporedbu. I opet će otići desno, znači napravit će još jedno bacanje kocke. Sad će oduzeti jedinicu i imat ćemo 0. To znači da smo u zadnjem bacanju kocke. Dolazimo do upitnika, vidite sad je otišao gore, ali ja ću ga odmah vratiti dolje. Zašto sam to napravio? Znači, kod bacanja kocke imamo 6 vrijednosti. Ja ovdje imam 4 smjera i onda jedan smjer odlučio sam napraviti tako da uzmem 3 smjera i na 3 smjera, na svakom od tih smjerova dvije vrijednosti ima, znači ukupno 6. A ako slučajno ode na ovu na četvrtu vrijednost, na četvrti smjer, onda vrati jednostavno pa opet odlučuje. Sve dok se ne odluči između ova 3 smjera. Da vidimo, opet ode gore 2 put za redom, ode 3. put za redom, sad je otišao desno. Opet preskačeno naredbu, dolazimo do upitnika. Ovaj upitnik, kao i ova dva, radi. Znači, odlučuje između dvije vrijednosti. Dva smjera idu na vrijednost 2, recimo tu dolje i onda tu desno, pa opet završimo dolje. A dva smjera idu na peticu, taj i taj. Na taj način ćemo odabrati jednu od te dvije vrijednosti, a općenito gledano jednu od 6 mogućih vrijednosti kocaka. Sad ćemo vidjeti gdje će otići, ide gore, uzima peticu, ispisuje ju. I sad ide gore, znači uzima 5, 5, zbraja, ispisuje kao prijelaz u novi redak. I sad dolazimo ovdje gdje dupliciramo nulu, radimo negaciju, dobijamo jedinicu. I sad kod ovoga grananja, budući da imamo jedinicu,
odnosno istinu, otići će lijevo. I tu program završava. Evo možemo recimo probati pet vrijednosti, znači uzmem da se izvršava program, pita me koliko želim, uzmem 5, stisnem enter i on će odraditi i ispisati. Dobili smo kocke 3, 6, 1, 2, 6. I to je to, znači prošli smo zadnji primjer. Nadam se da vam je sve skupa bilo zanimljivo. Meni je stvarno kao jezik odličan, znači u odnosu na ove klasične korisne jezike, zgodno mi je otići malo razmišljati, znači na taj način gdje program smještam u 2D prostor. Kako sam ovo radio, znači imao sam ideju, znači malo sam gledao naredbe i rekao, aha, imam ovo nasumično odlučivanje u 4 smjera, iskoristit ću 3, svaki od njih će imati 2 vrijednosti. I onda sam tako otprilike osmislio. I tu sam redom pisao i kad je program proradio, kad sam sve složio kako treba, onda sam pomaknuo naredbe tako da nemam praznog hoda. Znači, kad sam to radio, onako nisam odmah imao ideju kako će to sve točno izgledati, nego ono kako sam radio korak po korak, to sam slagao, pomicao malo lijevo desno, kad sam vidio da sve radi kako treba, složio sam onako da bude što bliže, znači da nema sad tu praznina. Recimo u početku mi je ovo možda bilo malo niže, pa onda i tako. I eto, ja se nadam da ćete biti u prilici isprobati ili ovaj jezik ili neki od onih koje sam ranije naveo, ili neki drugi, ili možda hrpu njih. Ono, osobno mislim da je to zgodna mentalna vježba i niš druga, ono, bit će vam zabavna. I to je to. Hvala na slušanju.